prvi domaći privatni virtualni sud, arbitražne odluke u roku od mjesec dana. Hrvatsko je pravosuđe glomazno i sporo. Nagomilane spise iz nekoliko milijuna sudskih predmeta teško je pretraživati. No u tome će sigurno pomoći informatička znanost. Projekt e-spis već se godinama provodi u Hrvatskoj, većinom ga sufinancira Europska unija, a ovih dana uveden je i na 33 općinska suda. No oni koji nemaju strpljenja za državne sudove, rješenje nekih problema mogu potražiti i u virtualnoj privatnoj sudnici. Projekt e-spis, koji je stajao oko pola milijuna eura, završen je. Sada građani mogu na internetu besplatno vidjeti u kojoj je fazi njihov predmet. Umreženo je 88 hrvatskih sudova, većina općinskih, svi županijski te trgovački sud. Ovaj sustav pružit će i Ministarstvu pravosuđa i Vrhovnom sudu mnogobrojne podatke o sudskim predmetima, o problemima, o trendovima. E-spis sigurno nikada neće moći jednu stvar, dakle neće moći suditi. Što može jedna druga internetska stranica, Rex Legis, privatna arbitražna institucija, svojevrsna virtualna sudnica u kojoj je moguće tražiti brzu presudu. I to u roku od 30 dana, po cijeni od 299 eura. Bitno je samo da se stranke dogovore da svoj problem žele riješiti tim putem. Sva komunikacija, pa čak i svjedočenja, obavljaju se putem Skype-a. Riječ je o svojevrsnom prvom privatnom sudu u Hrvatskoj, a projekt je osmislio 26-godišnji pravnik iz Poreča. Bio izraz mog nezadovoljstva ovom sporošću pravosuđa. I onda sam tražio način kako bi se to moglo popraviti. I to sam našao u arbitraži. A upravo zato nastavlja što je riječ o arbitražnim, a ne parničnim postupcima, klijentima nisu potrebni odvjetnici, pa se i tu uštedi. Prema Arvajevu projektu, predsjednik najvišeg suda u zemlji je nepovjerljiv. Ako je to u skladu, a postoje određena pravila o mogućnosti osnivanja takovih ne sudova, jer sud je državna institucija, nego nekakvih, dakle, očito privatnih agencija koje bi mogle miriti ili rješavati predmete u tom dijelu, onda svatko neka izvoli, ali mora znati jednu stvar, a to je snositi odgovornost za svoje postupke, izbor arbitara ili osoba koje će suditi i njihovih odluka. Stručnjaku koji je donosio presude u stotinama takvih slučajeva, najspornije je to što stranke neće određivati tko će im biti arbitar. Nego će ta arbitraža pozvati nekoga da u nekoj stvari bude arbitar. To mislim da se kosi sa temeljnim pravilima arbitraže bilo gdje u svijetu. Komentari pravnih stručnjaka da je riječ o neozbiljnom projektu Luku Arvaja ne diraju previše, kao ni to da je njegova takozvana privatna sudnica, koja se reklamira kao brza, učinkovita i povoljna, u mjesec dana rada zaprimila samo 6 upita.